I lijep pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Kao što vidite, danas nismo u niti jednoj igrici, znači ne igramo danas ništa, nikakav gameplay. Danas ću vam pokazati nešto što me sada u skorije vrijeme dosta vas pitalo. Kako sam dobio ovu ovdje verifikaciju, to jest kako sam dobio ovu točnicu. Čekam da mi još jedna kao aktivira se, to je ono da sam povezao tri ili više veza. Ja sam povezao, ne kontam zašto mi još ne dolaze. Uglavnom, danas ću vam pojasniti kako i vi možete da dobijete ovaj badge ovdje. Nije nešto previše teško, ja mislim da svi možete dobiti. Ja sam to probao nakon 500 subscribera jer mi prije nije tijelo, tako da vjerovatno ima ograničenje neko u subscriberima jer vas valjda ne može prepoznati, ali slobodno probajte, ništa vas ne košta, tako da iskreno lijepo ovdje izgleda dok oni govore. Ima ona druga verifikacija koja baš ono od YouTube-a, ovo je od Social Blade-a kao što možete vidjeti ovdje. I sada, ovo je jedna jednostavnija varijanta, ali ona malo zahtjevnija varijanta jeste da ja mislim dobijete 1000 prijatelja, tako nešto na Google Plusu, ili da pređete 100.000 pretplatnika. Iako imam prijatelja, to je Sluka 5253, koji je prešao 40.000 pretplatnika i on i dalje, i on ima istu ovu točnicu kao što možete vidjeti da je potvrđen. Tako da, znači, ima više varijanti da nju dobijete, ali je ipak malo teži. Tako da ja ću vam pokazati kako dobiti ovu lakšu varijantu. Sve što trebate jeste otići na sajt Social Blade. Sada ćemo to brzo vratiti. Vraćamo se na sajt. Uglavnom, sve što treba da uradite na Social Blade-u jeste da se prijavite sa vašim računom koji ste prijavili na YouTube, znači vašim Gmail, Hotmail, nebitno sa čime ste prijavili na YouTube. I ovdje ćemo prikazati kao da se prijavite. Ja sam se već prijavio, tako da mi se ne da ponovo odlogirati, pologirati. I uglavnom, čim se prijavite na sajt Social Blade, imate ovdje postavke, to je setting, zavisi na kojem vam je jeziku. I sada ovdje možete da popunite vaše stvari, nebitno. E sada idete ovdje kao da autentikator, kako da vam jednostavnije objasnim, kao da potvrdi vaš račun. Ovdje kao što možete vidjeti, možete potvrditi i YouTube i Twitter i Twitch i Instagram. Ja sam išao ovdje na YouTube kao da verifikujem. Sad izabrao sam moj račun. Sad želi da Social Blade želi sljedeće, to je da dopusti izvanmrežni pristup. To dopusti jer drugačije ne može. I sad izbaci vam kao da je vaš YouTube kanal uspješno autentifikovan. I to je to, dobio sam jednostavno. Kao što možete vidjeti na mom YouTube kanalu, samo da, evo, sada ćemo se pokušati ovdje naći. Da, evo me, item fit, i tu sam, evo me. Znači, to uradite stvarno u par koraka, nije uopće teško. Trenutno evo brojim 510 subscribera, ako mislim da imam 512, ne znam. Ne znam, valjda bako je, vidite, 512 ipak imam. I to bilo to, evo. Čisto da ne bude da sam slagao, da sam bacio nekakav mod ili nešto. Vratio sam se na svoj ovaj YouTube kanal. Čisto da vidite, evo, znači, ne znam kako vam je to, jednostavno otište na moj kanal i pogledajte. Da nije nikakav fake niti išta, tako da evo kako sam dobio tu medalju, to jest badge, tako da ne morate više pitati. Ako vam se svidio ovaj klip, ostavite like ako vam je pomogao da i vi dobijete ovaj badge. Pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u idućem klipu. Adios.